Tu sam s ekipom iza RTL Detektora koji su osvojili veliku nagradu u kategoriji sumoborca za storytelling. Oni su pronašli način, zapravo pronašli rješenje za sve gledatelje TV debata koji kada gledaju političare kako odgovaraju na pitanje nisu sigurni što je istina, što je laž, a ispričat će nam kako su došli do te ideje i kako je to sve izgledalo. Može prvo par riječi samo o RTL Detektoru. RTL Detektor je pionirski projekt koji je prvi put u Hrvatskoj spojio televiziju i digital, napravio jednu sinergiju. Gledatelj kao pasivni promatrač teško da može dekodirati tko govori istinu ili ne. Tu je bio novinarski tim, Maja Mahovlić, Ines Čović-Pavišić, glavna urednica, Maja je naša urednica s portala Net.hr. Mi smo provjeravali, čekirale ono što bi političari u debati govorili. Ali zapravo, ako sam dobro shvatio, vi to niste samostalno provjeravali, nego je uvijek, budući da su se debate ticale određenih tema, uvijek ste imali stručnjake iz tih područja koji bi onda vama pomagali i nekako vas ili navodili ili davali neke savjete što bi možda bilo dobro za provjeriti. Tako je, surađivali smo sa stručnjacima, kako je svaka epizoda imala svoju tematsku cjelinu, tako su i stručnjaci bili ljudi iz tih područja. Bilo je vrlo izazovno, bilo je nekih informacija i nekih situacija gdje su i stručnjaci zajedno sa nama morali detaljnije mozgati i istraživati, zato što to je jedna ogromna količina podataka koja se objavi u televizijskoj emisiji i nije nimalo jednostavno filtrirati one škakljive. Jeste imali možda situacije gdje se stručnjaci ne mogu doseći neki konsenzus i oni se mogu zapravo složiti što istina, što i ne, jer zapravo stručnjaci iz istih područja nekad nisu baš složni kako se zove oko nekih stvari. Je možda bilo tako nešto ili neka zanimljiva anegdota vezana za provjeravanje informacija gdje se ni sami niste mogli složiti što biste obilježili kao laž ili kao istinu? Bih rekla da se nisu složili jer oni su odmah na prvu detektirali ovo ne štima, ovo trebamo preslušati još jednom njihove izjave i donijeti sud. Nije bilo nekakvih sukoba, da tako kažem, stručnjaka, nego rekla bih da su se možda međusobno nadopunjavali, da su se slagali, ali je bilo zanimljivo kako smo imali nekada odgovore gdje su oni uhvatili političare da interpretiraju pojedine informacije, podatke onako kako njima odgovara. Ja mislim da je to smisao RTL Detektora bio, da ukažemo gledateljima postoje ne jedna nego više istina, ovisno kako ih koristimo, u koje svrhe. Da, ja bih dodala da je možda više bilo momenata što je pjesnik htio reći kad je rekao to što je rekao. Tako da nam je trebalo vremena i nama i stručnjacima da uopće shvatimo u kojem kontekstu iznose neku informaciju, tako da i mi na kraju ispravno interpretiramo da ne odemo u nekom desetom smjeru. Budući da sad dolaze novi izbori, predsjednički pa i lokalni, ili imate nekih planova za nešto slično pripremate, imate li što u pripremi? Ja mislim da smo se nas dvije tek zagrijale, tek smo naučili, napravili smo prve korake, u našem timu bilo nas je 3, vjerujem da će se tim možda i širiti jer bilo je jako izazovno, ali veliki ponos je iza toga. Nitko to nije radio. Političarima je bilo neobično i mislim da ćemo tek pokazati u punom svjetlu što znači novinarsko provjeravanje informacija onoga što su političari rekli. A nekad je to samo pričanje bez sadržaja. I za kraj samo par riječi o Samoborcu. Dobili ste, ne samo da ste ušli u uži izbor, nego ste osvojili tu glavnu nagradu. Kakav je to osjećaj? Pa evo, velika čast, veliko priznanje, hvala žiriju koji je prepoznao i naš trud i vrijednost projekta. Hvala i RTL televiziji koja nam je dala i logistiku i pogotovo kolegama s televizije koji su zapravo zajedno sa nama na neki način radili na tome i bili velika podrška. Kako je rekla i Katarina, nastavljamo sa predsjedničkim izborima i veselimo se unaprijed. Čestitam i sretno dalje sa projektom. Hvala vam puno.